samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Merkur u strijelcu do 1. decembra. Sloboda da govorimo svoje istine. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Merkur se u znaku strilce ne osjeća najbolje jer je to znak njegovog izgona. Merkur je da se ne lažemo, ipak bog radljivaca, lukavštine, muljanja, nesnalažljivosti, neistine, dvosmislenosti, prevrtljivosti, alkemije. A strilac voli istinu i jasnu, veliku sliku. Strilac drži do svojih uvjerenja i stoji pri svom mišljenju. To prevrtljivcu Merkuru nikako ne odgovara. Merkur se puno bolje snalazi u znakovima blizanaca i djevice gdje ispoljava svoje pozitivne karakteristike, ali u strijelcu je sklon varanju. Ovaj period možemo iskoristiti da ostvarimo i spoznamo Merkur je svoje životno uvjerenje, misiju i istinu što predstavlja strijelca, da uvidimo šta su za nas laži i ko nas laže, sa čim se možemo povezati, a sa čim ne. Ako uzmemo na primjer vjerska ili filozofska pitanja koja su u domenu strilca, neko može biti ogoljen unutar neke religije ili sam proučavati neku filozofiju, te će se naći na određenom spiritualnom putu. Međutim, unutar sebe može osjećati kako to nije njegov pravi put ili uviditi da unutar tog puta postoji neka veća ili viša istina. A ovo je pravo vrijeme da unutar sebe spoznamo svoje istine i vidimo smjer u kojem želimo ići. Također svako duboko unutra osjeća da ima neku misiju, neki svoj talenat koji ima širi kontekst i značaj. Vrijeme je da pogledamo u sebi i vidimo koja je naša misija, darma, poslanje. Ovo je vrijeme kada filozofska, duhovna i religijska pitanja dolaze u fokus – pa se javljaju rasprave o ovim temama. Držite se svojih uvjerenja i nemojte ih skrivati jer možda nisu u skladu s mišljenjem većine u vašem okruženju, ali poštujte i tuđa i nikako nemojte na silu nametati svoje stavove. Pojenta je da svako može vjerovati u što hoće i govoriti ili pisati o tome, a to je toliko jaka vrijednost da je čak ugrađena u ustav pod nazivom Sloboda vjeroispovijesti. Sloboda vjeroispovijesti ili sloboda vjere je jedna od temeljnih ljudskih prava koje odlikuju sloboda izražavanja svojih svjetonazornih ili vjerskih uvjerenja pojedinaca ili skupine ljudi, uključuje slobodu promicanja vjere i neometano izvođenje obreda. U današnjem svijetu sloboda vjeru uključuje i pravo na nediskriminaciju zbog pripadnosti nekoj vjeri. Neko mi je nedavno napisao komentar na moj tekst o portalu 11.11. .11. Ko može vjerovati u ovakve gluposti? Možda taj čovjek vjeruje u Krista, možda u Peruna, možda u Zevse ili Budu ili Šivu, ali meni nikada ne bi palo na pamet da nekome napišem kako možeš vjerovati u takvu glupost. Niti smatram da je bilo koje vjerovanje glupost. Ko je zapravo mjerodavan da nekome određuje čija su vjerovanje glupa, a čija nisu? i ne mora se svako slagati sa nečijim vjerovanjem, ali ono s čime se ne slažemo ne treba omalovažavati. Astrologija je naravno komentar obrisala osobu makla jer biram da u svom, bilo virtualnom, bilo fizičkom svijetu, nemam na tolerantne, bahate i bezobrazne ljude. U prolasku Merkura kroz znak strijelca dolazi do kvadrata, nepovoljnog aspekta s Neptunom što donosi velike obmane i laži, zamagljuje sliku istine, teško je vidjeti šta i kako je. Čas se čini da je ovo istina, čas nešto drugo. Posebno je pojačan oprez u ovom periodu, da ne nasjedamo na sve što nam se stavlja na pladanje. Svaku vijest, poruku, komunikaciju treba provjeravati. Prevari i krađe se u zraku ali ako mi komuniciramo slobodno direktno bez laži i uvijanja odbacimo svoje maske i sve iza čega se krijemo i drugima će pasti maske jer srijelac naprosto ne trpi laži Merkur će 1. decembra napustiti Strijelca i ući u Jarca, a u Jarcu će okrenuti i retrogradno, pa će put od 23. decembra do 14. januara boraviti u znaku strijelca, što je zapravo isprekidani, ali dugi boravak ovog planeta u znaku svog izgona. Kada neka planeta krene retrogradno, onda je to ponavljanje stvari ili lekcija koje nisu dovršene, tako da će se ponovno javiti neka stara uvjerenja, vjerovanja, misli i sl koje treba preispitati. Ponovo ću ući u fokus duhovne grupe iz prošlosti i neka učenja koje smo odbacili ili stavili na stranu ili mislili da smo njima ovladali, pa imamo priliku za provjeru svojih uvjerenja. Astrolog Irena Dumančić Baranja, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.